Poštovani gledatelji, dobar vam dan, dan i dobrodošli u još jedan podcast večernjeg lista. Evo, zabave nam nedostaje proteklih mjeseci i onda smo mi odlučili da u goste pozovemo kralja zabave u Hrvata, rekao bih. <laughs> Joško Čagalj je ole, ovdje vidite, on je tu na Kralj licu. Kralj zabave. Kralj zabave u Hrvatskoj nas malo zabavi ovdje. Jer je to ono što nam svima nedostaje. I ole, živio mi, dobar dan. E, dobar dan, evo svim vašim pratiteljima, gledateljicama, gledateljima. I hvala na ovoj najavi. <laughs> Osjećam se k'o <kojeli> sprisli. Prisli. <laughs> A ne znam koliko sam puta do sad bio na tvojim koncertima i to je, brate, ovo je bilo zabava do zore, ono... Ja znam kad ide na tvoj koncert da je to 5 sati da nestaješ i da ćemo mi do ujutro pjevati onda. Pa dobro, ajde, možda nije... Neko, ajde, bilo je bilo par puta 5 sati, ali ovaj... Ali ajde, dva ajde, i po ba... sata minimalno. Pa dobro, to je minimalno. Do... A kad je dobra vibra, dobra publika i kad voliš svoj posao i služite zdravlje, meni je... Meni je to takav gušt i, i to mi je recimo fali u ovim vremenima, to i moja publika, pali. i taj puls, e, asfalt, avioni, grljenja, ljubljenja. Ja sam na to navika takav život, živim cijeli život, tako sam nekako i ponašan i privatno, ja se volim javiti čovjeku kako treba ili nikako. Ali evo, moramo biti uvijek optimisti sve će biti dobro, samo ne znamo kad. A dobro, evo vidiš sad recimo, ovo je meni, meni je to apsurd, jučer što su ovaj prekičer rekli da će sad kao tražiti od kafića da smanju glazbu. <laughs> mislim, kako? Ono, mislim, šta? Pa eto, slušaju biologe, virologe i kao, pošto se aerosolno prenosi L virus, onda kao, ako je buka ja i ti moramo doći ne, jedan do drugo da ti mene čuja ili ja tebe i sad oni misle odnosno možda su čak i u pravu jednu ruku ako smanje glazbu ja i ajti ćemo moći evo ovako pričati sa dva metra uh, udaljenosti ali ako smo izašli nas tri četiri prijatelja uh, van nećemo se lagati. Sigurno nećemo stati tri metra jedan no drugo. Pa naravno, mislim, ono ispada da ovaj, izađem u kafić, ali nas slušam džez, onako, mislim, ne, ne, ne znam. Pa ne, ne znam odlično, mislim. pa zašto ne slušati džez dok večeraješ ili neki, ono, džez je odlična, čir glazba. Je, ali nije za I, kafić. Pa za, a, zavisi opet koje kafiće. Ja sam da. bio recimo u Boška Petrovića u BP klubu. Mm -hmm. Bio sam desetak puta i dobro, ja dođem pola sata, sat vremena poslušam par sola od svakog glazbenika i ne mogu sad, ajde, pet sati tu ostati, realno, iskreno. E, ali uglavnom nebitno sad ni koji je žan glazbe, koji je ovaj, i da slušaš Olivera za večerom ili Koena ili nebitno. E, ja mislim da ne možemo, možemo mi sad stati metar i po, ali onda ako smo popili prvo piće, već smo 20 cm bliži. A ako popijemo deveto piće, vjerojatno se i grlimo i ljubimo. Tako Istina. Da. <laughs> ili recimo što se meni znalo često puta događati u kafićima da pjevam nekim Ovaj, curama, slušaj, oko moj, ja ti mogu biti tata. <laughs> ja to odavno sam snimio i odavno mogu to pivati. <laughs> Događa se često. Pre, ljudi se pronalaze u tvojim pjesmama. Pa ono, naravno, naravno, naravno. Ima puno, pogotovo zadnjih godina. I, pa ja znam, osobno ima par mojih prijatelja ova je 20 mm. godina mlađa. Mm. Ona ima 15-17 godina mlađeg frajera i tako dalje. pa... Ja zato volim da surađujem sa kreativcima tipa Tonči, Vjekoslava, Kozomara. Mm. Ja volim ovaj, opjevavat te životne teme, ali na moj neki način. Pa čak mm. i kad je malo tužnija tematika, ja to opet donesem, nastavim doni tu neku dozu pozitive. Recimo Gavran je pjesma koja je ovako tužnija, ali si ti opjevao na ono veseli nađen. Pa eto, ovaj, opet se vraća na Tonča, ja, ovaj, ja onako volim ljude, puno vjerujem ljudima i Naravno, ne, nekad i doživiš neki fjasko ili razočaranje i kaže on, e sad ćete napraviti jednu pismu za falše prijatelje. Mm -hmm. ja, kao, ja govorim, gavran, to mi je nekako crno. A kaže on, a to ti simbolira, Amos si ima, nosi mi se bila boja, to je pozitiva, e, srce veliko, mm -hmm. nebitno, žene tu lumare, trala la bla bla. A hoćeš jednu pismu za falše prijatelje, e sad ćete napraviti ovaj falš. I, I čak mi je to fascinantno, ja kad nekad i zaboravim do onda dođe Dođu momci cura 20 godina, ja uopće ne, ne znam kako oni... Jel, I tražu Gavrana koja je nastala Rijetko se, se vrti sa ta pisma da. u današnje da. vrijeme. Kaže, oni nispiva piva Gavrane, ono, to sam doživio, ja neću karikira 50 puta. Mm. Tako da, ovaj, uglavnom volimo, eto, pjevava te teme i život. Dobro, ajmo se, se vratiti na, na, na to kad smo već pomenuli Tončija već nekoliko puta. Zanimljiv je taj tvoj početak te, te karijere e, estradne sa Tončijem. E, zato je bila zadužena Doris Dragović, ako se ne varam, koja je u biti preporučila tebe. Onda te on nazvao, nisi vjerovao da te Tonči zove. Nisam vjerovao, naravno. Najprije mene niko ne zove <laughs> još tada u petnaest ujutro, jer on je rano ranio. Co kad legne u 4 ujutro, on je na nogama u 6.30, 7.00, kava, trening i tako dalje. I i Doris onda ovaj, slušala me na jednom tulumu i, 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 tamo sam ja svira kraj njenog stana u jednom lokalu četvrtkom i, i žena pita me, kaže, pa Jure, zašto nešto ne napraviš? Ozbiljnije, ja govorim, pa ja bi zanima me Tonči, jer onda je on radija za desetak glazbenika, napravi sve iza za magazin, i za Pejakovića, i za, ne znam, široka je ta paleta. Ja govorim, ali sam čuo da je on nedodiljiv, da ne može doći do njega, da to košta torbu para. Žena pukla, smija. Kaže ona daj mi broj. Ja vam da kućni broj i nakon dva dana zove, zvoni telefon. Ja ono, halo, kaže on, dobro jutro, Tonić ja priklopio sam. Zvoni opet nakon dvije minuta, kaže, oprostite, Doris Dragović mi je dala broj, da li sam dobio još kašavlja, jolu, ja govorim da, Tonči Huljić na telefonu. Nije skrivena kamera, nije. I, nije bila skrivena kamera i onda sam odskočio od kreveta bez umivanja i tako dalje. I taj dan smo se da skrati našli na večer oko 7, po Bija je jedan od buroviti ladnijih dana u Splitu. Popili čaj. Evo što smo dogovorili u 15-20 minuta, po ure. Ta suradnja i prijateljstvo traje dan danas. Mm -hmm. I koliko je prošlo od tog susreta dok nisi snimio dušu od papira? Onda... E, to susret je bio prije 23 godine. To je bila 97. I onda je reka sviraćeš i on je bio vlasnik jednog velikog lokala koji je bio u sklopu Metropolis diskoteke. I tu je doslovno bilo svaki petak, subot oko 3-3,5 tisuće ljudi. To je cijeli grad je dolazio mm. ja tu. Kaže on, ako nemaš nigdje vikendno svira, sviraj tu kod mene u klubu. Tako da sam svira petkom subotom i kad bi ja ima nešto privatno ili zabavu i event, svatbu, onda bi me neko minja. I kaže sviraćeš tu dok ovaj, ne izbacimo jednu, dvije pisme tako da imaš i posao i egzistenciju, i sve. I paralelno ganjamo ovu tu, ajmo reći, novu karijeru. I tako je ova nastala duša od papira i za toga je sve povijest. Ajmo se sad raditi na, na same početak. Evo, mnogi možda ne znaju, znaju svi da si ti ole iza gozda, jel? ali ne znaju da si rođen u Njemačkoj. Možda neki da si tamo živio do petog razreda osnovne škole. Nisam jel? do petog, do, Evo, drugog, do drugog, do trećeg. Dobro. Ovaj, pa eto, dijete roditelja koji su otišli u Njemačku, mi nismo bili dugo, roditelji su bili, ne znam, 12-13 godina i mi smo se vratili za osamdeset 81. Mm. I tamo sam se rodio, išao u vrtić, išao u školu, išao u glazbenu školu. Po čemu pamtiš e, na te dane u Njemačkoj? E, pamtim po Kerivurstu, to je ona kobasica. Bašica, ljepa, da, da, da. Da. To, to ja kad dođem u Njemačku uvijek jedem. Ja, meni je to prva stvar kad nek dođe. <laughs> no, Di ćemo, ja govorim, ako idem u centar, samo svrati negdje da pojedem keruš. Onda možemo za dvije ure na ručak ili negdje. Ovaj, to, evo, to pantin i pantin. Pantin mater, kako nas je budila ujutro, mene i brata u, ne znam, u četiri ujutro, da bi nas stigla odvesti tamo do, do vrtića i sve, pa ona na posao i tako dalje. Nisu nikad to prepuštali drugima, isto kao što nikad u životu konzervu nismo tamo pojeli. Mater se trudila, ono kuva uvijek mm -hmm. i juku i lešo i bolonjezi i gulaš, nebitno. I vikendi su bili uvijek rezervirani ono, za obitelji i otac je radio u jednoj firmi, taj vlasnik ga je obožava, e, gospod Krauf. I, i, I on ima tamo svoje neko izletište, konje, pa znam da bi išli ovaj, suboton tamo kod, ono, na izlet kod njega na to imanje. Pa sam, i jahao ne puni četiri, pet godina, e, pa ima i ponije. Evo, recimo toga se sičan i, i sičan se kad bi za razliku, kad bi došli tu, e, tamo sam već u to vrijeme jeo haribo, gumene, bombone. A mi nismo I, ni znali onda to. Da, nije. A tada je to, pa ja znam kad sam već bio tinežer tu ili kad sam išao prvi srednje, neko kad bi išao u Italiju, onda donesi mi espadrile, donesi mi žvake, mm -hmm. jer su, mi smo imali one kada cigare, žvake, one tri puta zagrizeš i nema više šećera u nju. <laughs> <laughs> Sjećam se to Ej, dobro, kad bi ti donija brukli neko žvake, onda one espadrile, ali ugaziš u one se raspadnu mm -hmm. ludilo. I onda je glavna faca koja ima Levis 501, koja ima Eleze Majcu, Lakosta koji ima Ray-Ban, Ray Sunčane ali i Vespu, taj bi ono... Bog u gradu. <laughs> Još ploču koju ako donese izvan. A, o, to, audiofili, oni su da. to... A, a to je tako bilo, ali, ali onda je moj jedan rođak koji je radio u Rusiji na terenu. E ne znate vi šta je ne imat ništa. U Rusiji dođeš u Dućan, tada, osamdesetih, e, Ima si samo ulje, brašno i šećer na polici. Znači oni ništa nisu imali, niti one žvake, <laughs> nemam pojma ovaj. I, I znam kad su mi naši kolege starije govorile odavde i novi fosili, i tako kad su išli u Rusiju, pa bi nosili oni odavde e, rebe iz Italije i bunde, pa bi to prodavali. Ali to znam tu priču, to sam čuo, da. <laughs> a to danas ovlada ne može razumjeti. Dvostruko bi se da. I kako je bilo onda iz Njemačke, iz tog jednog grada, od 100.000 nešto stanovnika, doći za u Zagvoz, mali grad u Imotskoj krajini? Pa dobro bilo. a mislim, ajde mlaci pa ništa i ne razumiš. Mm. Ima sam malo problema, iako sam tamo iša, ovaj, jedan put jedno u tu... To, sta, to je tada bila ta Jugoslavenska škola. Ovaj. Mm -hmm. e, imali smo sad kao maternjeg jezika i kod nas se pričalo hrvatski, ali e, mora sam, pošto sam išao u kindergarten šule, kao, mm -hmm. e, mora sam, tu e, gradivo je pičilo, mora sam malo bolje znati hrvatski pa sam eto tako, mater me uvijek nešto pitala na njemaški da ne zaboravim, da ja govorim mama daj pusti me moram naučiti hrvatski i eto tako sam dosta i zaboravio njemačkog ali eto, pamtim da sam mora duplo više ući nego drugi dok sam polovio školu mm -hmm. i brzo sam to uvatio. Eto, tako bio sam odlikaš u osnovnoj. E, pamtim sretno, sretno djetinstvo, pa je došao i drugi brat, 84. Mm -hmm. e, puno dice na polju, balun, e, pravili smo one... Pravili smo one, one od jasena, one zviždaljke, pa one pračke. E, karete, bilo je izrizan, i izrizani ruku i svega, i kolina, e, druženje. Ba, ima sam lipo djetinstvo i još kad bi, ne znam, otac reka ićemo za dva tjedna u Split ili za tjedan dana ili kad bi reka Litit bio bi utorak, on je uvijek radija, Ovaj, uh, ićemo u subotu u Brela ili u Bašku vodu na more. Ja ne bi spava po tri, tri četiri dana. <laughs> to to, <laughs> to dana zove, da. ne možeš. E, a sad imamo i autoput i tunel Sveti Ilijev kroz Zagor. Sad smo za 4 minute u Baškoj vodi ili pet, Inače, iza Gozda, osim tebe, je i Vedran Mlikota, ali i Škiljo iz prosjaka i sinova. Škiljo iz <laughs> sinova, narodni heroj Ivan Gače. I to, da. E, e, ma, je ti ste dugogodišnji prijatelji isto. Da. Ja i Mlikota smo, e, pa, tako rekuć, od djetinstva mm. prijatelji i njegov brat Marko išao samo u razred, ali mi smo se tada uvijek e, oni su recimo starija generacija od mene 3-4 čet, godine, ali smo se uvijek skupa družili, igrali. To je tako bilo tada. Ono, imamo stvarno i ogromnu školu i dva velika nogometna igrališta. Tako da smo puno vremena provodili i, odgaje, i odgajali su nas ti malo stariji frajeri. Mm. I Vedran i još tako neki par. Neki su čak i pokojni, nažalost, Goran. I tako ovaj, Pantin, Pantin jedno baš lipo, sretno djetinstvo i toliko mi je bilo lipo kad sam krenio prvi srednje u Split, ja sam svaki vikend išao u Zagost prvi srednji. Mm -hmm. Drugi isto tako, onda su već počele neke cure, ljubavi, onda aj, neću ići ovaj vikend da mogu s njom otići na materiju u disco, u kino. E, onda ona te zezne ne pojavi se i tako dalje, tako dalje. Ovaj, ali uglavnom, ovaj, toliko mi je bilo lipo da sam i vikendom i petak čim završi škola na autobus i šibavi za Recimo, evo, glazba, glazba je uvijek bila nekako tebi primarna. Već sa pet godina si išao u glazbenu školu i već si znao onda da ćeš biti pjevač, jel tako? Nisam znao da ćeš biti pjevač, Nisi. ali sam ali zanimalo te glazbu če? volio uh, instrumente. Uh -huh. Kad bi došli u neki dućan, uh, mota bi se aj tamo gdje su kamioni, bageri, auta. Ali sam više provodio na onom odjelu gdje su bile gitarice, harmonikice, frulice i tako dalje i onda su to roditelji skužili i upisali me u glazbenu i onda sam to nastavio, pošto u glazbenoj glazbena škola nije bila u Zagvozdu, onda me časna sestra Silva, eto s njom sam, ona bila odlična orguljašica, pa eto ona me nastavila malo uči kad ima vremena od, od škole i tako, uglavnom od, od mali noga. a sad da sam znao da ću bi pjevač, da, da sam zna da ću, evo, putova po svijetu, piva, zabavlja ljude, a ja nisam baš znao. Čuo sam da si prvi put u biti propivao u jednoj pizzeriji u Čisti Provo. Huf ne znam to, to bilo prvi put. Ali, jedna, ali da si tamo često znao pjevat? Onaj, pa ja sam kod dita se uvijek mota, evo kad bi došli negdje sa roditeljima, udaje se rodica, prijatelj, mm -hmm. susjed u, ili u Zagvoz su dolazili tada poznati bendovi. Od magazina do, nemam pojma, play Raj Zaborava, Pejaković, Uh, Olivera, a svi su dolazili. Jer to je jedan ogroman dom kulture. I ja bi već bio u četiri popodne kad bi oni montirali instrumente pa tonska proba. Uvijek sa sam se najviše oko klavijatura. Uh, Uvijek me to privlačilo. Mm. Jednostavno, volio sam to i, evo, i ta ljubav i dan danas traje. A prve gaže su bile kod prijatelja jednog u kafiću u Stobreću, ili tako? I tamo sve, je... sve znaš, dobro su <laughs> <ja. laughs> Uvijek. I, I tamo je onaj čuveni nadimak došao popularni jole koji ti je smetao iz početka. E, popularni jole je došao nakon dvije godine kad mm. sam to počeo. Ovaj, Spletan okolnosti svirao sam uvijek Zna bi ja neka za svira prat nekog uh, mog prijatelja, jedan Edis Skejić iz Breče, on ovaj je piva odlično strani repertoar, ima onako glas kao nešto Tom Jones, znam pojma. I, ovaj, I onda bi doma uvijek, kako sam ja živija sam, roditelji su bili za gozdu, uvijek se kod mene skupljala ekipa. I onda mi je rekao, taj prijatelj, ono, ja sam skinija ovaj, iz vojske, kaže on, ovaj, kaže šta radiš u petak? Ja gore, ne radim ništa. Kaže on, pa kad se uvijek zezamo kod tebe doma, donesi lipo dva zvučnika, jednu mikseticu i lipo napravi kod mene, a kafić je bija, pa evo ove možda većine, mm -hmm. možda čak i zem manje. Ovaj, kaže, napravit ćemo tulum kod mene kad se već zezamo i tulumarimo, pa ćemo pozvati još i prijatelja, prijateljica. I naravno oni se svi skupili. Sad se to počelo, ona ekipa koja prolazi, sta, počela stajati ispred kafića, ali nisu više mogli ući, jer bija mali lokal. Kaže on, no, šta radiš idući petak? Evo ništa, ajde najavi ti petak iza. Petak iza, petak iza, već to počelo bi svaki put duplo više ljudi. Onda došao neki čovjek, kaže, možeš svirat kod mene četvrtkom u Splitu, ovi dolazi u subotu, može li svirati kod mene subotom u Kaštelima. I eto tako sam krenija kao one man band, jedno dvih godine. I onda kad mi je letila jedna velika svirka, onda sam pozvao mog prijatelja Milana Terzu. Mm -hmm koji je tada ovaj Isto poznatog men. zabavljača. Pristom, on je sad poznati ja. zabavljač u Splitu uh -huh. i, ajde, i šire malo. Ovaj, I onda sa njega bilo mi nekako ovaj, bez veze da budem sam na stage uh, među, veliki, među velikim veliki auditorijem. Ja govorim ajde sa mnom ovaj, ponesi akustičnu ja gitaru, ja mu donija i zvučnik i monitor i, i stalak, mikrofon i sve. Ja govorim što ne znaš, fingiraj, što znaš, uvati, sviraj. I kako je tada zasvira sa mnom, njemu se svidilo, meni se svidilo, ja govorim, što se mene tiče, ostani u, u, sa mnom. I eto, čak i kad sam ja uza band 2000. Uh, uh, ja sam mu rekao, uh, što se mene tiče, ostani i, i dalje u bendu I onda smo to još gurali par godina i onda je bio spreman za svoju karijeru. Da, da, da. Tako da, eto, tako, to su neki početci. Uglavnom, sve slučajno ispalo. A ovo popularni ole, koji je to smislio? Popularni ole, u tom nakon vi godine tog mog van band benda, čovjek u hotelu, sadašnjem Hotel, hotel Marijan, poznati ovaj što se sad ovaj, zadnjih godina jel, spominje. Često se spominje, da. Ovaj, čovjek je otvorio Admiral se zva klub i, i to je već bilo onako, tu su nastupali ozbiljni bendovi i tako dalje. Kaže on, Joli, volija bi jedan petak napravi tebe. Ja govorim, gledaj, ja više sviram ovakove lokale, malo veće i to, ali ovo je ozbiljnija malo priča, veća priča, ne znam, će doći ljudi. Kaže, on nije to tvoja briga i tako digo sviraš, svi idu za tebom, to, to prepustite meni. I čovjek da na reklamu, idući petak, popularni ole, popularni ole, a u međuvremenu smo počeli raditi mm -hmm. tu karijeru moju, ja i Tonči, ali naravno ni, ništa se još ne zna, I onda se novinari na to nakačili. I tako je bilo popularno. Meni to strašno smetalo u početku. Poslije sam se navika i onda kad sam se navika, sad je aj, izvitrija taj popularnost. <laughs> sad više nije toliko. A dobro, šta, kako se osjećao kad je stvarno počela popularnost? Ono kad je duša od papira se vrtila svugdje na radiju, po klubovima, kad su stvarno svi saznali za tebe. Ovaj, kako ti je, go, je li ti godilo to onda kad su te počeli prepoznavati? To? Pa naravno, naravno da ti godi. Mm. ovaj. Još kad se do, počeo dobiva pozive da ideš svira van Splita, ne znam, recimo dvora Đalski tu u kraj Zagreba, pa zovu neki Slovenci, pa zovu ljudi iz rijeke, pa smo došli, to neću nikad zaboravi, u, u, došli u Opatiju svirati, ja i Milan, ono tako rekao ću se i ne znam za nas, ali ljudi su, odmah je bila, postala je uspješnica i duša od papira i zove zove. Mm -hmm. I onda kad je došla, nosim se bijela boja, to je stvarno eksplodiralo i u Hrvatskoj i u Sloveniji. I došli smo svira ja i Milan, to je bilo, ne znam, ostalo vanka, tišću ljudi. Ja nisam to mogao doći sebi, a pet dana iza toga sam bio šokiran pozitivno. I, i ne, ne znam se ljudi nešto lipo vidjeli u tim pismama. Što mi dan danas nagovaraju, kaže, ola ako budeš mogao opet snimi koji onako na, na taj mot. Mm -hmm. Kaže, to je kao stari neki džire, ali je moderno. Mm -hmm. I sad ja govorim, to moram naći Tonča to kad je ovaj raspoložen, ali dobro, i vremena se promijenila. Ne možeš sad raditi istu glazbu kao što se radi prije 20 godina, ali da se može nešto aranžmanski promijeniti, mislim da može. I uglavnom, gdje i smo još imali puno sreće, pogotovo zabavna glazba, tada su urednici na televiziji, na radijama, na radijima, puštali u prime time -u, recimo, hrvatske spotove tipa prije dnevnika, mm -hmm. pa u polovremenu utakmica neke koje su bile gledane. I sad, ne znam, gledaš dušu od papira u, u osam ikvrat navečer na televiziji ili u sedam navečer, kad su svi ono, spremni za dnevnik ili večeravaju. I tada nije bilo društvenih mreža, nije bilo YouTube-a i, i onda ovaj, smo imali eto, tu sreću što, što se vrtila zabavna glazba na televiziji. Kako je uopće izgledalo raditi onda s Tončijem to u početcima, je li on prihvaćao tvoje savjete recimo? Od prvog dana ja sam to, ja mislim, iskomunicirao i rekao desetak puta. Mm -hmm. ovaj, najprije sam bio toliko sritan što sam do, došao do njega i donesio i prvu pismu Javljim, Tonči, to mi je dobro, ali nešto, mi, nešto bi samo promijenio. Ma ja nisam ni završio rečenicu. Kaže on, jole, pa dođi tamo u Staniće, iza omiša tamo na njegovu vikendicu. Ovaj, imamo tamo klavijature, imamo more, imamo vina. Kaj dođe, lipo ćemo se kupa i zezati, evo napravit ćemo. Samo ti meni reci otprilike di se, di se ti nalaziš. Mm -hmm. I eto, to, tu smo se malo igrali u uru vremena, otišli ručat pa se kupali, pa opet se vratili. Da, da, I eto, tako je nastala. Kad je nastala duša od papira, ja govorim, to je to od prilike. Onda je došla jedina i množina, ja govorim, mislim da je to taj put. I onda je došla, kad mi je donijela tekst, zove, zove, jole, jole. Ona mene zove, zove, neka, Ja govorim, Antoče, ti poludio? Kažu vam, jole, molim te, snimi to. Ja govorim, Antoče, ne obzir, što ti je? Jole, snimi, ja imam u glavi sve kako će biti, snimi tu pismu, evo ti demo. Uh, to što bi jedna od karijerskih pisama. Ja dobro, to to, naš je. I evo, Jel, hvala no. mu puno i hvala meni što sam ga poslušao. <laughs> I, I sad svi znaju zove, zove, jole, jole. <laughs> sad svi znaju. Ali dobar je potez bio ono i kad ste neke stare pjesme izvukli iz Naftalina, pobradili u novijoj produkciji onog Simeroni, jedna mala plava. Mnogi nismo znali da su to stare pjesme, a postali su hitovi. Pa, uh, to je bila moja želja, uh, odnosno, bila je moja želja, ja na tu želju zaboravio i onda je on ovaj, nakon mog drugog albuma rekao, kaže on i tako izvodiš, ovaj, uvijek ti voliš te tulome, uvijek voliš produži koncert pa ispunjavaš želje. E, kaže on obradi, ajmo snimiti, ovaj, imamo sad neku rupu do idućeg albuma, a ako ćeš samo snimiti jednu retro ramu mm. kao ovaj, poslije smo nazvali tako album, kao snimit ćemo neke retropisme, ali opet ne one što su mega popularne, svi znaju kako je dobro vidjeti to opet od novih mm. fosila ili nemam pojma žuto liše ljubavi. Nego, a ono naš neke pisme koje su kao ili ljudi ne znaju ili su i negdje čuli, ali nisu toliko mm -hmm. ovaj, e, eksponirane. I onda eto, pala je na ovaj, odabir eto, jedna mala plava koja je bila ovaj, e, pff, ogroman hit i sad je e, koji se izvuka iz Naftalina i onda naravno Oksimeron i mm -hmm. pa, znači, Šerfa, Džomarečić Maki, mm -hmm. pa prođe ovaj dan od drugog načina, pa i žene, Nako smo ti malo širi, kaže on pokaže se malo u svitlu da pivaš i ovo i ono. I eto, i hvala mu na tome i uvijek govorim da ćemo napraviti retroamu dva i tri. I možda, možda je sad vrijeme. Pa to je bilo idealno, da to uvijek pali. Evo ako imaš koju ideju, napišat ću ti sve. Napiši par pisama koje misliš da bi trebalo. Ima tih starih pjesama. Ja to slušam i po svojoj mami koja je slušala svoje vrijeme Kiću Slabince i te stvari. Toga tu se može naći. Recimo Plavuša. Svi znaju zbog jedne divne crne žene, ali recimo Plavušu i sve dok budem gledao ja njenu kosu. Evo to je, ovaj. naravno to je hit toj generaciji. Sad ova mlađa generacija sigurno je slabije zna, neko ko sluša tu glazbu zna, ali evo recimo, ma ima Kiće, ovaj... Od Kiće nadalje, da. Puno takvih pisama, naravno, ali treba to znati donitelj jer Kiće je jedan vrhunski glazbenik i odličan pjevač i onda moraš znati u šta se upuštaš. Mm -hmm. no? A, šta inače ti privatno slušaš ovako? Koji su tvoji neki glazbeni uzori? Pa uzori, teško je to reći. Volim energiju, recimo Bruce Springsteena, E, volio sam ko radnika, sam bio dite Stavrosa, što se tiče mm -hmm. uvijek dođe pripredljen, nap, napucan, sređen i piva čovjek piva, oni viču još, još, nema problema, još. Evo, recimo, to mi je bila jedna lipa odlika, ono, pivaš jedan dan u tjednu ili dva, ljudima je lipo, gazda možemo li produžiti, produži, ne smeta susjedi, ne smeta policiji. Um, nemoj gledati na sad, 15 minuta, pola sata, gore doliš, eto i to sam, recimo, to mi se svidilo od njega. Svidilo mi se kako su pristupačni i normalni ljudi bili na estradi. E, I Marijan Ban iz Aleke obale mm -hmm. i tako ovaj, e, Zečić. E, ono, volim tako te neke, ono sad će se sa stage-a, bo kako si, kako ti otac i mater, e, jesi dobro, aj javi se pa ćemo popiće, ono, Uh, volio sam ljude koje nije uzela ta slava, koji nisu postali snobovi, umišljeni i tako dalje. Pa dobro, i ti si takav na, sam, na kraju, to svi Pa iznajem. dobro, ja ne mogu <laughs> o sebi, ali mislim da ne vodim estradni život. <laughs> uh, je znaš možda koji ti je rekord onog koliko si provio na steđu? Kad smo sad pričali 4-5 sati, bilo je toga? Evo, to pa tako sati. nešto, pa bilo je. Ponesete malo, ponesete. Jednostavno, to, to proleti. Pa evo, ja se nemam šta bunika vidiš da neki ljudi koji su stariji od mene, 10-20 godina, pa evo Bruce Springsteen, ja mislim dan danas, Balašević, uh -huh. dobro Balašević malo sjedi, malo priča, malo pjeva, ali sve to iziskuje neku energiju, uh, i, odnosno puno energije, ali evo recimo, ili da ne govorim Mick Jagger, ljudi koji trče u, sa 80 godina gori doli i još piva i sve, uh, mislim da to moraš se roditi tako sad. Je li one ne priče, je li krv, je li se drogiraju, ja ne želim ulazi u to ali ovaj, ali mislim da moraš imati tu životnu energiju da bi, tri, četiri sata pjevao. Ja tu uvijek kažem, nekakva nekakav no, izazancija, jole, lako je tebe. Ja govorim, aj, su, tu, tu smo sad privatno, ja govorim, aj, otpivaj pet pisama. Vidiš ga na trećoj pismi, već ovdje mokar, ovdje mokar. Kažem, on, oj, pa dobro, čovjek ne zna, ona, moraš služiti mali dijafragmon, uvati zraka mm -hmm. i tako dalje. Ali nebitno, kaže, ja, pa nisam znao da je to tako naporno. Je ono ja za, a, jer vidiš da je svaki glazbenik na petoj pismi već cili mokar. A, to iziskuje ovaj, puno, ali je, to je i u dru drugu stranu i veliki gušt. Ako si odmoran, ako te ne bole grlo, glasnice, a, ako imaš tehniku pjevanja. M, i, I ono što je najbitnije, kad vidiš oni tisuću očiju ovako te gledaju, svi uživaju, i ovi se drpa, ovi uzima broj mobitela, ovi pleše, uživa. A, onda ti to daje. Ovaj dobro ti, je... ti ni ne praviš razliku između nekih malih koncerata, svadbi i velikih ono ne. ne. za nekoliko ne. Meni je Ne, To me uvijek pitaju. Ja sam glazbenik i volim taj entertainment, taj zabavljač, no. ne samo doći, upod ili nasad, doći, otpiva i otiče. Ja, ja volim glas ispred sebe, volim gla što se dešava. Ja nikad ne znam koja će biti treća ili peta pisma. Uh -huh. I meni je totalno svedno svira u Ciboni, u klubu koji prima dvilja ljudi, na eventu ili svadbi gdje ima 70 ili 300 uh, ili ribarska noć ili dan grada ili uh, ne znam već koje sve prigode imaju i mi imamo puno različitih fešta od Dalmacije, Istre preko Zagorja, Slavonije, Hercegovine. Meni je totalno svejedno bitno bi je da mi je da mi je dobro, ovaj, da mi je mm. dobar monitoring na bini, da osjetim glazbu, mm -hmm. onu glazbu i, i i da ima ljudi. Znači nemaš plan nego samo ono gledaš i onda pokažeš je li dur ili mol. Ne, tako je. Imamo sve svoje ove... <laughs> Imate mote one kad je, gist, je koji dur a, moj, to sve. To skužio <laughs> sam to par puta da, kod sebe na koncertu. Je, je, je. Ja imam evo, moram spomenuti, moje brašanje grupu Bolero već 20 godina su sa mnom. I to su jedni uredni ljudi koji vole isto svoj posao i koji ja ne piju nikad i nikad alkohol kad rade. E, I jednostavno možeš šta hoćeš kad imaš dobar bend iza leđa mm. koji su dobri glazbenici koji, kojima nije problem i u tri ujutro ono, oni sami nekad reču kaže jule ostalo još 20 ljudi idemo mi baci još par pisama ono, to mi je a isto kao što je neki djelatnik ono radno vrijeme u video četiri i on reče gazi gazda ostat će još u vrijeme da ovo završim da mogu mirne glave ići Čvanka. mislim da je to svakom vlasniku tvrtke drago jel? Mm a isto tako kad pusti ga ranije ako vidiš da čovjek se obavlja evo ja volim da je balans dobro, ajmo sad kad smo već spomenuli malo prije jednu malu plavu u tom životu, jedna mala plava postoji već preko 20 godina, je li? Nije 20, Nije. Ali pričamo skoro. supruzi. O, na, malo manje od 20. Ali 14 godina braka i šesnaestpet godina. Malo, malo, da, to, malo, brzo malo će, Ali, brzo, brzo će doći do 20. Supruga Ana, dakle, koja je ova, čitao sam jednu zanimljivu priču kad si je upoznao da te odmah osvojila svojom osobnošću, daleko što ona dobro izgleda. Ali znam da si mi rekao da je kad ste se vozili, čitao sam jednom intervju kad ste se vozili negdje. Ja sam da, se vozio. Vozio si se ti da ti ona pričala jednu priču koja te dirnula bila. Ovaj. Pa, hoćemo iz početka, ja sam nju jedan put vidio, vidio sam najprije njenu mm. nogu u minici. Mm -hmm. Nakon sam se okrenio. Onda poslije mi moj jedan prijatelj reka kao ona, ona ti je ovaj, ok, cura normalna, tra bla bla bla. I nebitno i prođe par mjeseci ja došao, u, išao u videoteku, vratiti film, došao na piće, ona bila s nekom prijom. I tako, i onda sam naravno zapisao krivi broj mobitela. Ja govorim ovaj, tom Dariju, prijatelju, ja govorim, zva sam bio par puta, najavlja se. Kažemo, čudi me, ona, ono, ono cura je daj da vidim broj. On ko daj, zna, ja sam zamijenio zadnja, ono, no, no. nije bilo, ne znam, ja, njen je 1.85, ja zapisao 1.58, nebitno. Uh -huh. I ovaj... I tako je, onda smo se počeli ovaj, nalazi na piću, na kavi i tako dalje onda sam se vozio jedan put prema Rijeci, starom cestovnom oko Senja. I tako, ona meni ide skrati put, meni gušta čakulat i nakon možda se i malo i zaljubija. I onda mi je počela priča, oni imaju, predivni su njoj, otac Predrag, Munja ga svi zovu i punica Anka, ono baš su ljudine. I oni ima svoga brata Šimu, i oni su unatoč tome ovaj, obilazili su i ovu ostavljenu djecu, bolesnu djecu i čak su radili na tome da usvoje jedno dite. I e, eto, tako to mi se nekako, jel se, ja se već, ne znam ću reći, ali uglavnom godinama se bavim tom bolesnom djecom, one sirotinjom uh -huh. i tako dalje. I, I recimo tome se, onako, tu sam počeo malo, malo još šire razmišljao o njoj, njenoj obitelji, ono kako je to lipo, normalno, humani ljudi je to nekako. Pa šta ja znam, uglavnom mislim da sam ima sriće, bar zasad. Ja govorim nikad ne znam šta može biti, jer šta sam sve vidio u životu, ljudi se rastave, on ima šesto, ona šezdeset četiri i ih znam par primjera, rekao sam, neću više nikad reći, moja želja je da ostarim sa svojom ženom, ali eto, nikad ne znam šta može biti, ali evo, ima sam sriće, bar za sad. Dobro, ovaj, vidi se da si zaljubljen u nju na, kad god izađete negdje skupa, ali je meni zanimljivo, uvijek, uvijek ono pišu novine, Jolina supruga zasjenila sve, pokazala predivnu figuru, znaš, ono, uvijek te, pa jel dobro. to on, onako, čak i ti ostaneš u drugom planu ovaj, od nje? Imaju, ja nemam <laughs> s tim problema i meni to ovaj, super, jer ja znam kakva je ona. I evo, ja je nagovoram već 15 godina da ujutro kad uvede dicu, u školu i kao obaj iz pizu da ode popi kavu. Čak i onaj voli tu modu i tako mm. dalje i druži se sa tim ljudima koji crtaju, koji kreiraju i tako dalje u Splitu, u Zagrebu, Rijeci, nebitno. Ovaj, ali ne znam, ona je toliko posvećena i kući, i dici. Ja komodno mogu reći da, da živim kao tineđer. Iako ja dan ruke kad sam doma, pogotovo sad mm -hmm. u ovom korona vrimeno, imam još više vremena, ali inače ja i kad radim, ja sam uvijek preko tjedna doma i ja moje su uvijek obaveze otići po u školu, odvesti na engleski, odves na odbojku, nebitno, ali ona je toliko nekako sve ono, organizirano, sve se zna i ne može ona siditi i pi kave. I čak ona me neka reći, aj si i pi i da ja i to obavit. Jo, ovaj. to je jedna lipa odlika, a sad ovaj, ima tu lipu genetiku, evo i nakon četvrto dite rodila, ima da mi vidiš Čeću imate jer onda bilo bi bilo već sve jasno. jel ti daje ona ono sa jole sad obuci ovo sad ono kad ideš ide. i to? E, volim, ja uvijek kažem, ja cijeli život se sam oblačim, sam kupujem, što ovdje, što kad sam na putu po Europi ili po svitu. Ali otkad je ona došla u moj život, ima, ima tu žicu. I volim je naravno, pita, ja većinu robe kupim bez nje. Jedino ako smo negdje zajedno na skijanju ili smo išli u Italiju ili u Zagreb ili u Split negdje, onda ja rečem, ja ne šta mi šta se čini. Ovaj, e, volim poslušati njen savjet, ima, ima mota, puno ima mota oko toga, <laughs> ali ovaj, ja opet e, i nešto što mi ona sugerira da obučem nekad i odbijem, jer e, ja volim obuću ono u čemu se ja mm -hmm. osjećam dobro. I eto, volim tu neku sportsku eleganciju, tu italijansku modu, ne znam mm -hmm. kako bi to rekao. I imamo i puno odlični. E, Hrvatskih kreatora na primjer ne, nema i puno uh, Pa Zig, ovaj, Zigma. ne Zigma, nego ovaj Klarić Klarić da Klarić, Klarić recimo, je o, su super stvarno da Ja sam kod njega kupio 10 15 mm -hmm. komada robe što ona imitacija sa pa prsluci mm -hmm. pa odijela mi je dva šija i tako ovaj onda Arileo iz Splita mm -hmm. i Ure koji evo radi tonču sve ono za scenu i sve ovaj Imamo mi odlični ovaj, naših kreatora koji, za koje mislim da bi se još više mogli ovaj, isfurati. Ja? Spomenuo si djecu, dakle, evo, konačno je stigao sin nakon, nakon tri čere ove godine. Ivan Luka se zove, a njih tri su ono... Prošle godine. <laughs> prošlo, joj, koliko vrijeme leti. 31. je, leti. Dobro, leti. mislim, prošlo, već je sad to prošla godina, Ali zanimljivo mi je, evo, njih tri su imaju kratka imena, Iva, Ema i Tija, i on sad ima dva imena, ono, Ivan Luka. To su cure Tile, <laughs> e, recimo, meni su otac Ivan, <explosive> mama Iva, i supra ga uvijek govorila, kaže, aj ti tamo vidi imena, ti meni reci otprilike šta si, ali kaj ti bira, ja gori, ja. rodile se čera, ja gori, on ja Kaže ona, Majo, vidi, imaš oca Ivana, mamu Ivu, meni je lipo ima Iva. Ok, ajde, prva Iva, došla druga. Kako ćemo da ime, mi peti prvoga u katolički kalendar, Sveta Emilija, ajde, stavit ćemo Ema. Ti u smo, evo, birali neki moje i njene prijateljice Split Zagreb, pa kaže, ajde, kad su već tri imena, namo izabra neko i tako, pa je odluka na Tija, meni je bilo predivno ime i njoj. I sad kad je došao, ajde, kad su saznale sestre, da mama je trudna da nosi brata, to je bio naravno šok dan dva poslije su jedva čekali kad će mama roditi a sad je to ljubav to je, to je ja to snima nekako, koliko su one sad ovaj okupirane uh, svojim obavezama škola prijatelji prijateljice ali sve ga vole ono sve ga vole uzeti i s njih se ono I, ovaj, i onda je iva rekla kaže tata ti jesi počastio Babu i dida sa mnom, ali pošto se do, rodija braco, kaže aj ti njemu daj ime Ivan, ali ja i ima smo nešto razgovarali, može biti Ivan Luka. Ja govorim, meni je najbitnije da ste svi živi zdravi, pa tako i on, a dajte mu ime koje god hoćete. <laughs> I tako, eto, ostaje Ivan Luka ili vjerojatno će ga svi za Ivan, mm -hmm. ali eto, on je uvijek Ivan Luka, dobro, Ivan Luka. I tako, ovaj, vidim na, na društvenim mrežama često stavljaš i fotografije s njim i to, ovaj, vidi se da, da, da ga obožavaš, ono, i hraniš ga non stop i prehvaćeš i sve. A dobro, ajde, hrani ga, <laughs> Mi ništa koliko ga hrane drugi, konke, konkretnije supruga, ali ovaj, voli nekad ovaj... Najprije Božan, nije to on nego moju dicu i ja vodim na more i moju dicu i povedem uvijek još troje, četiro dice, što susjeda, što. Jednostavno imam tu neku životnu energiju i živaca, eh, oni su meni svi dobri, a i neće samo kad negdje idemo što se tiče skakanja u more ili u parku ili priko ceste paziti, oni ti mene sve slušaju, a ja to njima vratim i. Ajmo, hoćete trampulin, hoćete sladoled, hoćemo na ono sad svi na picu. Onda mama reče dođete do sedam i dođemo u devet pa ono to bude malo rock and roll. Ali ovaj, uglavnom guštan s dicom i, i kam je Iva rekla tata, ne znam, ona je bila možda preteča u tom TikToku, ja nisam znao, mm -hmm. što je čuje nešto TikTok, TikTok, ona već priča o TikToku, ima, a doslovno kad se pojavio. I nakon par mjeseci, tato ćemo s time neki video, a ja do duše volim plesa i volim house glazbu i tako dalje. Ovaj, ja govorim, Iva, kako ti ja, gdje što ja plesat? Vidim tamo što ljudi sve rade, kaj, ne boj se ti znanja da ti to možeš. Gledala sam te i tako onda smo 5 minuta uvježbali jednu koreografiju pa drugu i tako smo snimili dva videa. To mi je, da skratim, gušt mi je da to ima nevo i sebi za uspomenu i one mm -hmm. da ima za uspomenu jednog dana kad tate ne bude. Eto, da, da da je tata s njima se zeza u svim segmentima. Ali inače, voliš društvene mreže, jesi na Facebooku, Instagramu i to? Ne, evo iskreno, morat ću početi ući lagano u to. Ja imam mog Hrvoja i Davora 365. E, ja nisam imao Instagram do prije 8-9 mjeseci. U Face nikad u životu nisam ušao, ni znam gdje se to ulazi, mm. Vjerovat, vjerovali ili ne. I onda mene drugi malo izvještavaju, malo dica, malo žena, malo prijatelji, malo menežer Kozomara, malo Grgin. Ja govorim, ja sam ti ti piše ono šta će sad obisiva sa Samirom u uru vrimena. Samire, di se, ja mu će Marendu on popkao. Da, A ne, da, da. evo ja došao, disti si ti došao, šta se danas kuva, ostao sam da. malo u tim, ne znam, 90 mm. <laughs> Ali ovaj, morat ću sad malo ovaj došla s ta vremena i počeo sam već lagano. Like, Ajde sad imam Instagram, imam Face, imam, ovaj, pa sam sad ja već ovaj, i slikam pa pošaljem fotku pa trajala. Bla. Samo evo ne, ne znam ono uređiva to i tako dalje. A ja govorim, ja ako me god pošaljem fotka, ja govorim mene nemoj ni pomlađivati ni za teza i ja nemam 19 godina. Imam 48 i to je to. E, šta inače misliš o tim plastičnim operacijama? Ima dosta tvojih kolega koji su tome ovaj, se... Da, pa ću, nema ništa ja protiv ako neko... Naravno, nemoj od sebe napraviti sad zamorca i i radi, ako ste mislili, prašno operacije, botoksa i to. Da, da, da. Ovaj, e, Isto kao i oni filteri što rade, pa, pa ne mogu ja sa sebe ovdje napraviti da imam one trbušnjake i da imam metar pet ili ne znam, da sam Kosok šta ja znam, nemam pojma. <laughs> ovaj, tako mislim da u ničemu ne valja pretjerati u životu, tako mislim u tome, ali evo, ja da sad ovdje imam bore, da su mi pali podočnjaci, pričamo u 2020. godine, pa čak i sad i kosu, ja mislim, usaditi, ko što je bilo prije 10 godina otići, stavi plombu u zub, 20. Mm. Tako da ovaj... Da imam klempave uši, da imam podočnjaka, da imam, evo ja iskreno nisam, ima kremu namazana lice, ima 5 godina, <laughs> umijem se i ako ima, ovaj, bude kraj, eh, kraj ovaj, u wc -u bude ona termalna voda od ženetica, da ovaj, ja porijem se malo termalno voda, eto to je jedino, što napravim, ali ovaj, mislim da se triva malo. Čak sam učio pričati s jednim prijateljom dermatologom i mojom Jelenom prijateljicom. Jakić ovaj, uvijek mi govori, ima deset godina, kaži dođi, kaži dođi, evo, nikako da dođem. Kaj dođi, malo da ti očistim lice, da te osježim, malo, ali eto, ja uvijek imam drugi neki planova i da odnesem me. Uglavnom, moj ovaj odgovor je, evo, ako ti nešto smeta, napravi popravi, evo. A dobro, još, još, još si mladi, do 50. imaš vremena još, ajde. Još dvije pa, godine, pa, pa još, evo, godinu i pol dana. A. Ali iskreno ne osjećam se tako. Što se tiče i životnih energija, i kolina, i kičme, i... Evo, odajem svako pol godine, godinu dana, dan malo krv, mokraću, ono, čisto da vidim. Još nisam bio na onom velikom sistematskom, ono, gastroskopija i to. Ali, ovaj, evo, baš sam prošli tjedan. Otišao, naručio se, kao sam nosio nešto. dici, ja govorim, ja izvadi meni ove masnoće i krvi. Tako dalje mislim da treba otići ovaj amp godišnje kad prođeš 40 godina ovaj mm -hmm. pogotovo u današnje vrijeme sve nekako čini mi se medicina je napredovala, lijekovi jesu napredovali, ali isto tako čini mi se da se ljudi prije ili razboljeva ili dobije neke alergije ili neke autoimene bolesti ili nemam pojma, uglavnom mislim da treba se malo posvetiti, ovaj ne nervirati se, sport izvadi malo krv, mokraću dati stolicu. Jel paziš na prehranu što voliš često ovako? Ne, ne. Znači ja i prasetina, janjetina, sve. Ajde, bit ću iskren zadnjih par godina. Izbjegavam malo navečer u 11, Jel ja uvijek jedan između 10 i jedan ujutro. Uh -huh. Nakon društve sam čovjek, dica legno legnu da dođu ovi u mene ili ja u graše ili idem u restoran ili ne znam, uvijek nešto kuvamo. E, sad se ne, Već godinama se ne osjećam dobro ako sam navečer poja pa mi puno jedemo. I, pa čak i popijemo vina dosta. E, ne osjećam se dobro ako jedem onu baš masu, masu mm hranu -hmm. ili tešku. Ali ovaj... Ali naravno zna se i to za lete. Evo, sinoć smo bili na večer, jeli smo i punjeni zagrebački, i ramstek, i biftek i to sve dešava u 10 i 11.30 11 na večer. I e, popija bocu vina ili četiri čaša vina, nebitno. Mislim da to baš nije zdravo. Ali s drugu stranu, ja nikad nisam večera u deset pa lega u deset i Ja obično legnem u jedan, dva. Ili u pet. Pa e, ili u pet, pa uvijek mislim da to se uspjelo u par sati provari. Baš sa sebi tako stavio u glavu pa pokušavam to malo i auto sugestijom mm. malo. Sve pa je ovo. dobro i sve će biti dobro. Pa <laughs> evo, tvoj kolega Vucov sad smršao 40 kila, kaže samo na osnovu psihe da je sve u glavi u biti. Ali. Ne znam, ne znam. Ne znam, baš ću ga pitat ovaj. Ne znam kako bi ja sa izbra, da se mogu najisti reći e, najjasi se, ali smršavit ćeš. Ne znam. Ne znam kao to ide. Sve je u glavi, kažu. A da ja mi recimo još kad, da se vratimo na djecu, ovaj, kakvi su oni za glazbu? Znam da je Iva bila pjevala jedan na Splitskom festivalu. Ona bila i pobijedila ono je li tako bilo? On, ono malo. Bile su njih tri. Njih, njih dvi su bile, da. Bile su najprije Iva Ema, uh -huh. pa su bile dvi godine Iva Ema Tija, Iva Ema uh -huh. Tija. I sad su one kao već, ono, tata, ja ne bi ove godine išla, ja sam već, ono, tinežer, ja kao već imam skoro 14 godina, ja govorim, pa ima možda si u pravu, ako ćeš ići, možeš se provući još ovu godinu, ali mi za tu više, ovaj, nema šta radi, jer već si, ono, curica. Ovaj, I onda je ove godine išla Tija sama i uglavnom imaju ovaj, četiri pjesme e, koje su biti odlične pjesme i Pero Kozomara je tu da puno obola i Sanja Tafra i svi koji spisali mm -hmm. tekstove i evo dva su i osvojili i tija je ove godine išla sama bez sestara i bila se malo poplašila što je meni bilo nezamislivo jer to ona je toliko slobodna i otvorena. ja govorim tija, znaš ono navečer ga peremo zube i ispred ogledala. Eh, ja govorim tako izađeš na stage i pokaži lipo šta si naučila i sa svojom plesnom grupom i tako. I, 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 I to se sve dešava pet, deset minuta prije nastupa kad je ona izašla na stage Koda je došla neka druga osoba, koda je izašla J. Lowe, ne znam, i stvarno ovaj, eto, vole to, ali moj odgovor nisu, evo, stoji i klaviri, i digitalne pijanino i tu u stanu Zagru imam klavijature, ali vidim da nisu baš toliko, vole glazbu, slušaju glazbu, vole plesa, vole sve, ali evo, ja se nagovara da ako hoćete, tata vas vodi svugdje pa ću vas odesiti na solfeđo mm -hmm. ili satove klavira, ali za sada ne pokazuju neku veliku želju, a ja ne volim ovaj... Ne volim upira tema, volim matematiku, volim gimnastiku. Ova neće više plesat, ona bi sad na odbojku, pa je vodim na odbojku. Eda, na odbojku već dvije godine. E, tija bi oće prova play dramu, voli uvijek nešto glumi, neke uloge ispre ogledala. Pa tako pratimo nekako puls ko što su moji roditelji pratili, ali ja i nagovaram Šta bude bit će, Šta bude bit će, to je odložit. Ali kod tebe je zanimljivo isto, ti si završio Srednju Elektrotehničku školu, ali si namjeravao upisati psihologiju na fakultom. i psihologiju, da. da. Kako baš psihologiju, to te zanimalo isto, ja? Pa zanimalo me to, to me je uvijek zanimalo ovaj... ne za nekako, letija bi bio na neke jednostavne literature iz tog područja preko moje rodbine, pa Uvijek sam, eto, bio sam kao dobar u školi i naravno mater je uvijek, ono, tila, mater uvijek hoće da je sin doktor. Da, jasno. E, ja govorim, mama, nisam ti ja za to, isto ko što je dolazio don Ivan dragušano jole, ministriraš pa sviraš u crvi to, e, bi ti možda bio svećenik? Ja sam rekao, ja volim crkvu, volim dobru propovid, lipo mi je kad reče idite u miru. Ali ovaj, ja govorim pope, ja volim ženske i nije to, to za mene. <laughs> Nije to za mene. Da, da. A mislim, mora sam A, dobro, pošteno, da. bija sam zaljubljen, kao ući pope. <laughs> Jasno, sam jednu malu. I tako da, ovaj, uglavnom šala. U biti nije šala. I, ovaj, uglavnom, ovaj, e, tija sam to studirat. I eto, spletan okolnosti, onda upasa na elektrotehniku koja me ono zanimala i nije zanimala i uvijek misliš radit ću jednu sezonu pa ću poslije nastavit nešto studirati i onda kad osjetiš svoj dinarije sam to osjetio ja bih kad bi završio prvi drugi treći srednji uvijek sam radio liti u hotelu lav koji je bio jedan mm -hmm. od boljih hotela tada u jugi i tu odsjedali i face iz jugoslavije čola je dolazio svake lito 20 dana bi bio sobarice bi se tukle, koja će mu odni ručnik ili promijeniti posteljinu i tako dalje. Ja sam čistija u prvoj smjeni ujutro plažu, raznosio suncebrane ležaljke. E, bila je odlična manča, ono, dođu ti Njemci, reću stavi, stavi nam ovdje dvije ležaljke suncobrane, oni ti daju dvije marke, pet maraka, to je bilo ono za cheeseburger, hamburger i tri Coca-Cola, na pojma. I e, onda kad osjetiš svoj dinar, ja on aj radit ću ovaj, godinu dana, i onda ću se odlučiti da vidim, uglavnom to sam ti ja studirao glazbu i psihologiju, onda nisam imao preznanje u srednju školu iz glazbe. I onda sam osjetio svoj dinar i tako te život odnese i opet je, opet je Bog ima put za mene. I evo, kodaj, sve, sve se slivalo u to da se ja bavim glazbom. Da, i na kraju si pogodio, ali nije kasno ni za psihologiju. Neki su studirali i sa 40-50 godina. A dobro, mislim da je. Ja puno pričam <laughs> Boran Uglišić, je moj super prijatelj I uh -huh. kojim Juče sam sa čuva s njim, On je javno poznatiji psihijatra u Splitu. Suprugu, Dana Grujice isto zna. Tako je, tako potom, je. Pa, ovaj, pa Đorđević, evo, je njegov sin, Matej, s njim sam prijatelj i tako uh -huh. dalje. I volim ja slušati pametne ljude, kako sam neki dan sa Lukom Paljetkom, sidija je popija tri pića ne znam ja više volim pričati s takvim ljudima sad dva vremena nego da mi daš bilo šta mm -hmm. ali, ali mislim da je sad ovaj kasno i možda to nije ni moj domet da ja sam budem neki dobar psiholog da, da jasno spomenuli smo isto već tvog menadžera peru kozomaru koji ti je i napisao neke od tvojih najvećih hitova kako je došlo do suradnje s njim do suradnje je došlo kad sam evo počelo se sve razvijati ta karijera naravno, ko što mi je Tonj zabranio, kad ne smiješ više nosi instrumente po gradu, da ljudi vide kao uđeš... Ono, ja sam uvijek volio to navika, montirat sve, mm -hmm. napraviti check sound i tako dalje. I onda me vidio, kad smo već imali treću četvrtu pismu, već sam počeo, onda me vidio prvi put nije bilo jasno, je slučajno, pa je vidio da ja ono, uvijek nosim instrumente, pomaže momcima. Ono Kaže on, pa jo, ne smiješ to ispred ljudi, ne nikad bi zvijezda, ono, uh, nosiš, meteš. <laughs> Ja govorim, dobro, to on će to. Isto kao što mi je objasnio, jole, sam moraš uzeti menadžera, ne možeš ti to pratiti, i nećeš ti nositi plakate na autobus, nećeš ti prisa ugovore, nećeš ti tamo cijenka s ljudima ili s organizatorima, nisu svi ono, normalni. Iako, evo, ja moram se pohvaliti, ovih 20 godina 97% ljudi s kojima sam radija, od, i od vlasnika klubova, diskoteka, organizatora, agencija, sve sto, baš sam, mislim da sam imao sreće, ovaj, sve su normalni ljudi. Čak i ovi ljudi koji su nam radili turneje po Australiji, sam bio tri puta, četiri puta u Americi, plus dva sam bio mm -hmm. privatno, šest, sedam puta sam bio u Kanadi. Uvijek sam ima neke normalne ljude koji nisu bili opterećeni, ni hoće li koga zezniti, pokrasti i tako dalje, tako dalje. E, uglavnom, došlo je vrijeme da imaš band, došlo je vrijeme da triba menadžer, došlo je vrijeme da treba neko radi plakate. Došlo vrijeme da neko treba vodi knjige. I evo, isti ljudi ti rade već 20 godina. Lile vodi knjige. Fistanić, čovjek iz Velike Gorice, radi plakate. Bolero svira 20 godina. Kozomar je menadžer 21 godinu. Prijatelji, malo mm -hmm. me sam u kum. Tako smo mi, evo, svi ostali nekako... Ovaj. Velika obitelj. Pa jesmo velika obitelj. Evo, i Tonči, i Vjekoslava, i Hana, i Ivan. Kozomara, Dija, Duje, nemam pojma. Mi svi to nekako ovaj... Naravno ima ja suradnike sa strane, pisali su, ja sam neki dan i Srija Braminoj i Haljevića, Rea i Slovenija, ja govorim vidi ako imaš šta pametno pošalje, šta je meni to onči od prvog dana, reka Jole, nemoj gledat, ako ti neko ponudi pismu, slobodno je donesi, ja što reći moje mišljenje, pa pusti malo prijateljima, malo ženi, ovaj, ne, niko ti ne brani da ti uzmeš ovaj, pismo, tako eto, pisao i pokoni Đorđe Novković mm -hmm. i i Runjić, i, runjići, i Škoro, i ali, nižetić i Zečić, i Dumančić, i Fajo, i e, evo, svi ovaj, evo i ti ako nešto našli... izađe iz tebe, slobodno daj. Ja, da ti javim onda. <laughs> A jedna tema evo, koju sam te isto htio pitati, prije ne, ne voleš baš o tom pričati, ali si sam spomenuo, je tvoj humanitarni rad. Ovaj... A, pa ne bi, mislim, humanitarni, ako ćemo pričati, mogu onda pričati o još mojih, Mm -hmm. šest, sedam kolega. Mislim, I ne samo mi, i sportaši, i, i, i gospodarstvenici i tako dalje. Ovaj. Ali volim e, naći tu temu, sa da ljudima malo otvoriš oč, ako imaš viška neke cipele ili jaketu, ili ako imaš viška 100 kuna, 500 kuna, pogotovo kad dođe na ono osmi mjesec pa kad treba obuć neku dicu za u školu ili kupim torbe. Samo se malo krene oko sebe ako imaš malo viška, iako su danas gruba vremena i i puno ljudi, čak i ljudi koji su bili do, do korone sigurni u svoju egzistenciju posao, pogotovo ako se bave turizmom ili imaju neku turističku agenciju ili imaju neke kombije ili karove, ono, dosta je došlo ovaj. Dosta ljudi su zaduženi u kreditima i tako dalje, tako dalje, niko se nije nadao ovome pa znaju dosta i potroštenu zaradu od prošlog lita, pa ima tu i puno ulaganja. Znači svaki čovjek kad završi sezona E, ove godine će renovirati sobe, dogodine će promijeniti profesionalnu kuhinju. I ajmo malo na skijanje, amo kupi malo me auto. I uvijek misliš prvi, treće, prvi, će početi sezona. Ali ove godine nije počela i ko zna šta će biti 2021. Tako da su ljudi sa malo, ipak, samo malo stisli, ali opet, opet možeš pomoći nekome ako... Da ako imaš volje. Kad se male luke, mislim, zato volim ne priča o sebi. Pa evo, možemo pričati koja se god velika akcija digla u Hrvatskoj. Ja mi za se ljudi odazvali i za malu milu, i za Anu Rukavinu, i za potres, i za poplavu, i za gunju. E, samo treba ljudima, evo ovako, zato mi je drago da spomeneš, samo da malo ljudima, evo šta ma je viška, od, od, odnesite. Odnesite, nemoj da miši to pojde u garaži, neko će to obući ili upotrijebiti. Da, do, do, to je dobro bilo da smo spomenuli. E, to sam ti isto htio pitati kad si već spominjao sve te koncerte. Nema gdje nisi nastupao. Koji bi ovako izdvojio koncert možda po dobrom ili po lošem? Ono, bilo je sigurno nekih zanimljivih nastupa. Možda ne, neko obskurno mjesto na kojem si nastupao ili slično. Neku anegdotu. Ha, slušaj, bilo je toga, ali moram se pohvaliti zadnjih 15 godina. Ne, što se tiče organizacije, što se tiče mm. broja publike ja uh, sjećam se jedan put kad smo išli ja i moj sada vjenčani kum iz, iz zagreba za murter i stali smo negdje ono na janjetinu meni, meni je janjetina ono, voli janjetinu ali nisam sad neki ono da ću jest pet dana za redom i ovaj, on kaže ajmo stane janjetinu on voli janjetinu ja govorim ajde i sad kad smo se najeli, ja govorim na ti vozi ja ću malo ovaj novinu eto, imali smo tada jedan udes, to je ja mislim prva i zadnja gaža na koju ja nisam došao. Mm -hmm. I hvala Bogu da smo ostali živi i zdravi jer bila je baš velika saobraćajna nesreća, odnijelo nas je u čoši, pa smo mi izdimli ogradu, onda su do, doletli neki Česi u nas, u Gepek i doslovno su ostali doslovno dva sica gdje smo ja i on sidili, sve drugo je auto smo ga stavili u kufer. I to mi je bilo ovaj, hvala Bogu evo, da je tako prošlo, ili ne znam, ideš pivat, a glasnice ti ono, ne možeš govori. Ili uđe neka okrema? bakterija ili, ili, od umora ili... Znaš, onda je to... Ali nekako opet se to sve nekako prođe, malo se zagriješ, malo sve. I, ali evo to se neke, recimo, ružne. Kod da nogometaš ide igrat, a boli ga kolina. Mislim da je to... Ovaj, evo to je uvijek čega se bojini. ili dođeš piva s temperaturom. Kao mm -hmm. uđeš, ti o, srce oče, ali tijelo... Ovaj, Ko što sad neki ljudi koji su imali gripu ili koronu, a pričano o zdravim ljudima, nije mogao deset dana niti uzeti daljinski u ruku, nije otvorio oči. Ali ne možeš, tijelo jednostavno malaksan, samo ima sriće i u tome da nisam, evo, ja čak zadnjih deset godina nisam ni cijepio, nisam nikad ležao, ono, ni od gripe, ni od ničega. Ima sam, operira sam meniskus na desnom kolinu, <laughs> ima sam nešto na glasnicama, pa sam to operira. Uh, i služilo me to uvijek, kao dobrih stvari, stvarno, evo, pamtim, stavit ću cibonu na, na, na prvo i zadnje mm -hmm. mjesto, to mi je bilo ono 20 godina karijere, kako mi je to prošlo evo ovako i rekao sam vam uvijek kao napravit ćemo neki veliki koncert, veliki koncert, onda pošto mene stvarno i puno ima, onda ja bi sad, ne, triba bi ne pivat recimo u Zagrebu u okolici godinu dana, dvi da bi ja napravio jednu arenu ili cibonu ili dom sportova, a ja više volim da ima i u diskoteci, i na fešti, i u Samoboru na Fašniku, i u Ivanić gradu na Danu grada. Tako da, ovaj ajde, raditi svoj posao. I rekao sam onda neće proći 20 godina da napravim jedan veliki koncert i da to ne snimim. I to smo sad završili. Pa evo, gledat ću, hoću li ga dat nekoj možda televiziji, ako budu tili tamo kad bude ono Božićnova godina ili prvi prvog, ali i popusti ljudima jer je stvarno ispa fenomenalno taj koncert a ja sam što su rekli ljudi u ciboni ja mislim da nikad takva produkcija nije ni ušla unutra u cibonu i, i stvarno sam dao obola i do dva, dva tri odlična gosta e, i to je bila takva jedna predivna večer i ja sam ostao paf a sa strane sta huljić pekota neno belan oni nisu mogli doći sebi ja, rekao sam već na početku, e, publika je pivala i A fraze i B fraze od početka do kraja i to mi je bilo najljepše nešto što mi se desilo. Da sam se uvjerio da je ti šest, sedam, osam, ljudi došlo i da znaju sve moje pisme od A do Ž. Mm -hmm. I to mi je bila ovaj, jedna... A to je najbolje u biti vama kad pa znaš... Pa meni je to bio i Porin i Oskar mm. i Gremi i nagrada za životno dijelo i sve. Ja nakon radim zabavnu glazbu pa nema me baš puno zadnjih godina na televiziji, na medijima. Jer više se vrti možda ta urbana glazba što je super. Ovaj, tako da je meni bila to potvrda. Ja vidim da god dođen bude krcato ljudi, ali, ali ovo mi je bila potvrda da ja to čujem, vidim i to sam snimio. Kako si ti proveo ovih zadnjih nekoliko mjeseci onda jesi imao strah od korone i šta misliš uopće? Strah, naravno imao sam mm -hmm. strah jer ja onako volim čitat, volim pričati s ozbiljnim ljudima, ne volim naklapanja, ni o bitcoinu, ni o vremenskoj prognozi, tako ni o koroni. I korona nije zezancija. Je li mora stati cijeli svit? Ja to, ne, možemo sad razgovarati o tome. Ja svakom reče, ja govorim, ok, možemo ići na zakon krda. E, sad, bili ja volio da, evo, moji roditelji su relativno dobrog zdravlja, ali bili sad volio da mi roditelji umru, ne bi. E, ja konkretno se ne bojim, živi nam reći normalan život, ali evo, idem s maskom svugdje, e, pitan svakoga ožda ruku, ako neće evo lakad ne moraš ni to, ako se bojiš ili ako imaš doma nekog bolesnog ili nekog tko ima kroničnu ili autoimunu bolest, e, moraš čuvati roditelje ili dite ako je bolesno ili ako je recimo punica nešto radila na srcu, moja mater ima astmu i šećer. Evo, to mi recimo fali, nisam pol godine zagrili amater. Evo, to mi fali, jer ja sam uvijek među ljudima, pa dica moja su u školi, dođu doma. I eto, sad sam se navika na to kad dođem u Zagoz, ili moji roditelji dođu u Split, ono, pozdravimo se s dva metra i oni se na jednu <laughs> kraju stola, ja na drugom, evo, to se nekako trudi ali sad opet nemoguće napraviti toliku distancu. Moraš kad tad negdje proći u WC ili negdje. Uglavnom bojim se. Bojim se korone. Imam mojih prijatelja po Italiji pa znam da je ili u Beogradu umrlo dosta mladi ljudi. Sam je umro od prijatelja otac u Splitu. Bio je čovjek zdrav, znači ima nijema. nijednu bolest, umro je sa 70 godina. Od korone. od korone? Od korone, ja samo pričam konkretno mm -hmm. od korone, ne da je sad ima tri bolesti, rak, tumor, mm -hmm. pa onda sve pripišu koroni, mm -hmm. a i to bi sad, to je tema za sebe, jer niko od ničega nije umro osim od korone, za njih pogodim, mm -hmm. što je naravno suludo i po meni nije istina. Ali, ovaj, ali sigurno ti korona poz, ubrza taj postupak jer utječe i na dišni sustav i na srce i tako dalje, ovaj, koliko sam onako malo mm -hmm, mm -hmm. čita. I znam moj jedan moj kum koji je kirurg, uh, ima svoje kolege, uh, 30 doktora u Bergamu je umrlo između 30 i 45 godina, tako da uh, znam iz prve ruke da korona nije baš tolika zezancija i možda i opravdano što ovako stožeri diljen svijeta. Evo sad opet počnemo zatvaranje i u Engleskoj, i u Španjolskoj, i u Francuskoj. Zatvaraju i i klubove i okupljanja. I u Kanadi ne smiješ više od osam ljudi biti na jednom mistu. Čak mislim da to moraju biti članovi obitelji. Pa, pa mi je posla prijatelj kaže da ne misliš da je to neka floskola ili ono da rečem rede radi. Ako si u samoizolaciji, ako te uvate vanka, 750 tisuća dolara je kazna u Kanadi. 750 tisuća? Da, da. da. Ili čak i zatvor. Nevjerojatno, da. Da. Pa evo, možu, danas je sve dostupno, ali pokazuješ poslije mobitelu što mi je posla iz... Kako gledaš njihovo. na, na apel ovaj kolega glazbenika, ovo što je bilo s Ninom Badrić pa, pa su joj rekli da dođe vadit kumpire i slično ovaj. Ja sam s Ninom pričao pet dana prije toga i naravno, ko na doda tu zarez, ko na doda vid' čas su zagradu, ko se uvati za nešto, jel to novinar, mediji ili susjed ili... E, ja i Nina pričamo, ja imam, ko što sam već nabrojao, osam, devet ljudi o kojima ja evo isto pomažem koliko mogu. I nešto je država stala naravno, tako i Nina mi je rekla da ima ja mislim 13-14 ljudi u svom timu. E, kaže, ole meni nije problem, ja mogu godinu dana, dvije ovako, ne znam, biti s materom, skuvaćemo, poišćemo, imam sve, nemam kredita, nemam ništa, ali, kaže, čega će živjeti ovi moji ljudi? Ja ću to proširiti sad malo, evo recimo Lito je sad prošlo, ovo to ni jedna fešta nije bila. Šta, sad, šta znači biti fešta, recimo fešta na Babinu kuku u Dubrovniku ili gusarska noć u Omišu ili vodička fešta ili fešta u Rogoznici. Ova ima ograde, ova ima stage, ova ima razlas, ova ima rasjetu, ovaj peče čevape, ovaj peče ribu, ovaj ima pivomate, ovaj prodaje suvenire, ovaj znamlje friždere, ovaj znamlje hladnjače. Znači to je... Žene uglavnom to tila reći koliko ima koliko je popratnih sadržaja u, to, u toj priči, kao što su i agencije koje organiziraju evente, svadbe, turička putovanja, pa su ljudi imaju, ovima kombi, ovima Rentakarove, napreja Zipline prošle godine, ovaj, pa naravno ako nema ljudi, ako nema okupljanja, ako nema, ti ljudi moraju stati doma. Eto da. i to je bilo. A sad naravno da ćemo mi ja kopanje kumpira neću komentirati, ali mi to radimo od kad, od kad sam dite, pogotovo moji roditelji. Ja sam koroni, pomogao mojim roditeljima i braći i nešto i prikopati, i zasadi, i obojati, i baciti smeća i govna iz garaže i ludila, ali ovaj, nije to smisao. Nije smisao da vi ste novinar, ovaj, vozi autobus, ovaj, pa ne možemo sad svi sad kumpirati. <laughs> <laughs> Normalno, da. Ali, ali, ti, ovaj. ali, ali, ti, si najavio nedavno da bi ovaj, mogao početi voditi i ti podcastovi. Ma, neka sa to mene više, nego ja prvenstveno želim pjevati. Nadam se da ću što prije počet pjevat, bit sa mojim timom, bit među ljudima po Hrvatskoj, po Hercegovini, po svitu, po Sloveniji, po, To je moja prva mm -hmm. želja. E, Volim ne ovako čakula s normalnim ljudima. I možda mi čak ono što, što je Tonči i, i, i Vjekoslava i Pero i moja kuma Rajka i tako ti neki ljudi koji, s kojima sam cijeli život, ako rekuć, ovaj, vide to nešto u meni. Ko što je Tonči mene nagovara i ljudi sertela da idem vodi emisiju Nikad nije kasno, ja govorim ljudi, pa nisam ja ni Fodor, ni Duško Đulić. <laughs> Ma ne, hoćemo baš da budeš to ti. I tako, eto, išli smo to mi je isto bila jedna lipa redska u karijere. vodio mm. sam jednu emisiju sa Sanjom Doležal. U Beogradu I, se snimao. A svi šovi se snimaju u Beogradu. Mm. I ovaj, to mi je bila jedna lipo ovaj, iskustvo. I evo ovaj, sad, uh, oni me nagovaraju kaj, i tako ti nemaju i kaj tonči. Jer sam vam rekao i tebi igraši i rozgi. Jer sam vam reka prije par mjeseci nešte pivaju još godinu dvije dana sigurno zapamti. I eto kažemo, jole pa zašto ne bi... Imaš ovaj, imaš prostor jedan lipi u kući malo ga uredi malo drugačije od drugih e, ti to radi drugačije od drugih jel nije svaki isti jel ima sad stanković je stanković neko je ovakav neko je onakav i svi dobro rade svoj posao I, ovaj, i ti budi ono lipo ko što jesi uvijek kad dođu svi u tebe ono šta, šta, šta ćeš sjest šta ćeš pit nariži čakulaj hoćemo popiti jednu rakicu prije emisije i ovaj, evo pričaj o nečemu što te neko drugi nije pita, ja ću te pripremiti i imam čak jednu moju prijateljicu koja je novinarka koja bi mi isto dala ruke i mislim da ću se uvati toga, ako ne ništa snimit ću par emisija sebi za dušu i reka sam neću u jesen i zimu samo razvoza dicu i gledati televiziju, nego hoću raditi nešto. Eto, <laughs> iskreno. A koga li... Ali ponavljam ponavljajuš, ja želim zabavljati ljude mm. i pjevati. Koga bi zvao isto svoju kolege, prijatelje i to? O, bilo bi to široko. Pa Jel, u tome i je poanta to ono što oni meni kaj ole pozovi i političara, on će ti doći. Pozovi sportaša, on će mm. doći. Naravno, neće ti svi doći, neko će mm -hmm. reći ono, a je, će sad iću jole, ole, ono, mislim. <laughs> Budimo realni, ne, ne na uteni svi ni bolitni, ali ja bi se bar potrudio napraviti takav podcast da bi možda za pogodna reka, pa je, možda mi je žao što nisam otišao u ja bi čak, bilo bi mi ludilo dovest nekoga za koga misle da je snob ili nedodirljiv ili da se ja uvjerim da je snob ili da razumijeni ljude da nije snob. Evo recimo, koliko smo puta Huljića spomenuli, meni ima su ljudi znalo reći ono on je ovakav ili onakav, ali znam koliko sam puta pričao s njim da je to čovjek onaj koji je stvarno genijalac, s kojim možeš o svemu i svačemu razgovarati. Nisi mogao bolji... Nije je eklatantniji primjer navesti od toga što sam ja godinama pričao, on ima onaj gard, mm -hmm. najprije genetski onako visok, ima ono držanje i još onako kad bi ljudi pisali po medijima minus i plus, šta će on piše ovako, onako, niko nije gledao njegove uspjehe, ni koliko on širok, ni šta je radio za... Za Maksima, za Bond, za ove, Bond, za Bond, Maksim, da. Oliver, Vana, Nina, nemam pojma sapunice, filmska glazba, ova no. glazba. Pa eto, i onda i Grašo, i Rozga, i Ole, magazin, nebitno. I ovaj, toliko mi je drago, kad se on, kad, najprije kad počeo raditi u Madre Badešu, kako se počeo svoj ventil ta izbaciva iz sebe. I, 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 da se vidi koja to širina i pisanja na starosplitskom Vjekoslava mm -hmm. i on, tako dalje. I ti njegovi izleti i sa Grašom, i sa Nenom Belanom, dueti i tako dalje, i tako dalje. I onda dođu ovi šovovi, kad su ljudi upoznali Tonča, koliko se on zeza ili ma mogu reći za je, uh, i koji je to cinizam na vrhunskom onom mm -hmm. inteligentnom levelu, ono Monty Pythonovski. Arsenovski. I... Arsenovski, bravo, odlično. <laughs> Igor Mandićevski. <laughs> I može i to, da. <laughs> <laughs> ovaj, odličan, genijalan. E, i sami mi je drago jer se ja koliko sam ljude uvjerava, ono ja govorim pa to je jedan ljudi evo to je jedan od ljudi evo ne, ja to moram reći kad je ova prigoda on godina već e, jole re, nađi mi dvije obitelji ili dvoje troje djece i reci koga treba obuć pomoć, e, platiti nešto školu trala bla, bla eto i ja to evo sada smo takli tu temu i tako ko zna koliko ima ljudi di ljudi imaju neku možda krivu predodžbu ili, ili ne znam I eto volio bi tako to mi bio veliki fetiš dovesti takvog gosta i, i, I presavjet ga široj javnosti za to. A da, ali treba doći do toga da te ljudi gledaju. Evo. A dobro, <laughs> Sad. Te, to je dovoljno dobra pozivnica. Ovaj, ti si sam po sebi ljudima zanimljiv još kad imaš takve pa, zanimljive hvala goste. Ti puno. <laughs> ali evo zanimljivo da se toga dotaknemo još. Imaš ti nekih glumačkih aspiracija, ambicija u ovom zadnjem spotu sa Splitskog festivala. Imao si pet uloga čak. Pa imao sam pet uloga, e, bio sam u jednom filmu Dejana Čimovića di sam uh -huh. se ajde, pojavio u filmu i gdje sam ja pjeva glavne teme u filmu. To je isto jedna ovaj, lipa recka pisma se zove Pitaš gdje je moja ljubav, radi Olivio Morožin. Kad je on na kolegiju reka glavne teme u filmu će pjevati Ole i pojavi se u filmu, ono, oni su kao miši Ole, na, pored Olivera Arsena i tako dalje. Tako dalje. Ovaj, e, uglavnom snimili smo i pitaš gdje je moja ljubav i tike tike tačke pojavio sam se, se u, u filmu je glumija i goran e, grgić i ostala plejada tih vrhunskih glumaca što mi je bila jedna lipa recka u karijeri i, i dođe sad za ovaj zadnji spot Mija ivanović koji je inače producent i je meni i bepu matešiću sveta sve zemlja dalmacija i radi sve za buđenje to nije cetinsko nebitno ovaj i čujem da je počeo radi spotove i gledao sam par njegovih uradaka. Ja uvijek volim dat nekome priliku, ali nisam ja promijenio puno ovaj, redatelja. ja govorim s Kozomarom, ovaj, kaže on, aj, da će, ćemo mi pismo da vidimo šta će reć. on reći. I kaže on, imam ideju, nije bitno da ćemo snimati Split Zagreb, gdje god bude, treba mi samo jedna kuća, e, više ga zanima eksterijer. I, i morao bi glumit pet različiti uloga. Ja govorim, super, ja volim izazov, ne bude li valjalo, ćeš scenarij i gotovo. <laughs> Radit ćemo, rad ćemo drugačije spot. I eto, kažu, morat ćeš biti dostavljač, butler, muž, nemam pojma, čistavs vrtlar, čistač bazena. bazena. Ja govorim, imamo vremena, imamo volje, imamo robe, <laughs> imamo rekvizita. I ja otišao moj prijatelj Ante Jadra, on mi dao za vrta, otišao ovoga, uza, za ovo, uzao. <laughs> Tako da, ovaj. eto, bilo mi je to, ovaj, bio mi je gušt, evo jednostavno. Kakvi su onda daljni planovi? Sad znam da je korona sve to sad stopirala, ali snimali se još onda dalje novih pjesama. Pa evo, uh, uh, Ivan Huljić je napravio dvi pjesme koje su, iako i ova zadnja pisma što je napravio Zomara i pismo prije Huljić, pa i Huljić je napravio Rasipnika, Dva broja duše sama, to su ono čiste pop pjesme, što je isto onako bio neki ugodni šok. Pa je ovaj, pa je došla sad, recimo, po prege, ova što je sa zadnjeg ovaj, Splitskog festivala. Fali meni ona. I moram zahvaliti ovaj, i publici i glazbenim urednicima koji iz Beovinda je nominiran za Cesaricu. cesaricu. Ova, pa evo, neizmjeno hvala na tome. Ova, I sad, Ivan je napravio još neke, ajmo reći, još neki dublji pop koji ja nikad nisam radio. Ali evo, malo i s godinama. Kažem vam zašto ne bi, ajmo probati nešto tako da ovaj, vjerovatno, ćemo, vjerovatno ćemo to sve izbaciti na jesen zima. Moram s njih vidjeti. Oni sad pokreću radio toniku pa su sad malo u tome. Aha, Nama je počela škola. Pa eto, ja sam malo u tome i u tom pokušavam pripremiti to sve za podcast. Reka sam još jedan po. ako ne ništa snimit ću par emisija za sebi, za dušu, možete i meni doći u ja e, može, može, može i to. <laughs> Ali svakako ćemo te najaviti kad krene to, mi ćemo to... Ovaj, o, pa hvala vam puno. Ja. Pa, još ćemo te na reklamirati, podači. najaviti onda, to obavisno. Ja isto, uvijek reče ako ja mogu vama šta pomoći. Zna, na naravno, ruka ruku mije kako kažu, jel? Neka bi tako ljudi razmišljali, ponašali se. Da. Samo slušaj, oni šest, sedam uzrečica što su stari ljudi izmislili i ne boj se ničega. Ako imaš zdravlje, ne boj se ničega. Obuć gaće u uć ne želi drugome što ne želiš tebi. E, ruka ruku mije i evo. Misli da bi... Ili meni omiljena sti... čuvaj se bure i šivenske cure. <laughs> dobar, <laughs> dobar. <laughs> dobar, dobar. O, a daj mi reci samo za kraj još kako sebe vidiš u nekoj mirovini. Oćeš li komik džegeritis skakac 80 godina ili ćeš biti okružen unucima? Pa dobro, iskreno, volio bih kad pogledam malo oko sebe, pričam sa ljudima stari 20 godina od mene, eli, i Bebek, i Zvonko Bogdan, i Halid Bešlić, i volio bih ima tu, volio bih da pivani sa 70 godina, iskreno. Mm -hmm. e, volio bih da dođe do toga da mi je nebitno, je to 100 kuna, 100 eura, 500 eura, nebitno. E, volio bih živjeti. Ja mislim uglavnom da je u Hrvatskoj i ne može niko piva deset godina, petnaest, ko strane zvijezde uze milione pa nećeš više pivati, ja mislim mm -hmm. osim ako nemaš neki drugi izvor prihoda ili ako ti otac nije ostaja poslovni prostor na trgu pa ga iznamljuješ ili nemam pojma u Hrvatskoj uvijek moraš nešto radit, pivat, da bi da bi egzistira, da bi ovaj ima egzistenciju, jel da skratim i kažem, volio bi da me služi zdravlje i da i da bude komik Žeger da sa 80 godina letim po svitu i da pivam, to znači da si dobro. Jer ja, ja ne si... znam nikoga koga boli kičma ili ima neku bolest ili nema energije da to može izdržati. Ja se nadam da će tako i biti. Pa ja evo molim Boga. Hvala ti lijepa na ovom razgovoru, evo proletilo je skoro sat i uh, ugodnom pružanju. Evo ne mogu vjerovati, hvala tebi, već sam te nahvalio nekoliko puta, ali hvala ti na ovoj ležernosti, na ovoj lipoj predivnom podcastu. Hvala tebi i želim da i tvoj podcast bude predivan. Hvala ti puno. <laughs> puno smo se nahvalili, a hvala i vama poštovani gledatelji da ste gledali još jedan podcast Večernjeg lista. Vidimo se vrlo skoro sa novim gostima. Lijep pozdrav!